Kako nam tvrde iz Dubrovačke stanice Hrvatske gorske službe spašavanja, trenutno je mirno, ali je ljeto započelo zahtjevnom akcijom na Mljetu. 4 dana našli smo osobu živu, evo danas je i zdrav, da kažem, tako da to je počelo dosta vatreno. Nakon toga smo imali još nekoliko potraga i spašavanja, izvlačenja, evo nedavno gospođa sa Konavskih stijena, gdje također smo u kombinaciji sa DVD-ima pomogli osobi izvukli vanka. U Dubrovniku HGSS broji 37 članova koji su prošli obuku i koji imaju svoju ulogu tijekom akcija spašavanja. U posljednje vrijeme HGSS je postao popularan na društvenim mrežama preko kojih dijele upozorenja turistima. Pročelnik stanice Dubrovnik rekao nam je kako je sve krenulo iz frustracije s terena. Izađete na teren i provedete dane tražeći osobu koja izašla u japankama je bez vode. Nakupi su vama jedna frustracija i to je to je bio razlog zašto smo u početku na taj način pristupili tim našim objavama, ali smo vrlo brzo shvatili da stvari da to jako lijepo dopire do ljudi. Ako je ta naša objava koja je objavljena na taj jedan ciničan i humoran način, ako je jednu osobu natjerala da obuče tene i ponese sa sebom vode kad ide u brdo, potpuno smo uspjeli u našim objavama. Ako idete u teže pristupačna područja, ovih se savjeta trebate pridržavati. Pokušajte naći odgovarajuće karte iz kojih se može vidjeti kako je to područje gdje idete. Obavezno ponijeti odgovarajuću opremu. Prvu obuću, odjeću, kapu koja štiti od sunca, zaštitne kreme i tekućinu vodu na dan. Svako u takvim uvjetima treba minimalno 4 do 5 litara tekućine.